Petar Petrović Njegoš. U dobru je lako dobar biti, na muci se poznaju junaci. Ćud je ženska, smiješna rabota, ne zna žena koje kakve vjere, 100 će promijeniti vjera da učini što joj srce žudi. Strah životu kalja obraz često, ko na brdo, aki malo stoji, više vidi no onaj pod brdom. Oči zbore što im veli srce, teško zemlji kuda prođe vojska. Tvrdi orah, voćka čudnovata, ne slomi ga, a zube polomi. Svaki rođen da po jednom umre, čast i bruka žive do vijeka. Vuk na ovcu svoje pravo ima, ko tiranin na slaba čovjeka, al tirijanstvu stati nogom zavrat, dovesti ga k poznaniju prava, to je ljudska dužnost najsvjetlija. Samo obmana je ubitačna i za ljude i za narode. Što ljudi hoće, to i vrijeme trpi. Budale su s očima slijepe, koje vide i zaludu vide. Iza tuče vedrije je nebo, iza tuge bistrija je duša, iza plača velje pojača. Kome zakon leži u topuzu, tragovi mu smrde na čovještvom. Bez muke se pjesma ne ispoja, bez muke se sablja ne sakova. Junaštvo je car zla svakojega, a i piće najslađe duševno, koji jem se pjane pokoljenja. Blago tome, kod ovijek živi, imao se rašta i roditi. Vječna zublja, vječne pomračine, nit dogori, nit svjetlost gubi. Malen svijet, zadova žvala, ni najest ga, a kamoli prest. Ljudi trpe, a žene nariču. Čašu meda još niko ne popi, što je čašom žuči ne zagrči. Čaša žuči, ište čašu meda, smiješane najlakše se piju. Strah životu kalja obraz često. Ali je đavo, ali su mađije, ali nešto teže od oboje. Kad je viđu, gdje se smije mlada, svijet mi se oko glave vrti. Što je čovjek, a mora biti čovjek. Ja sam proša, sito i rešeto, ovaj grdni svijet ispitao. Otrovi mu čašu iskapio, poznao se s grkijem životom. Sve što biva i što može biti, meni ništa nije nepoznato. Svijet je ovaj tiran tiraninu, a kamoli duši blagorodnoj. Niko srećan, a niko dovoljan, niko miran, a niko spokojan. Sve se čovjek bruka sa čovjekom, gleda majmun sebe u zrcalo. Med za usta i hladna prijanja, a kamoli mlade i vatrena. Med za usta i hladna prijanja, a kamoli mlada i vatrena. Pokoljenje za pjesno stvoreno, vileće se grabito vijekove, da vam vijence dostojne sapletu. Vaš će primjer učiti pjevača kako treba s besmrtnošću zborit. Slavno mrite kad mreti morate. U nas bi krst odavno posrnuo da nije bilo mača koji bi ga branio.